Nakon 10 godina u, kako kaže Daniel Subašić, najdražem dresu, jedan od junaka u pohodu na povijesno srebro prepustit će mjesto mlađima iz 33 godine, reći s Bogom vatrenima. Najvažnije od svega je da sam ispunjen i sritan čovjek što sam mogao igrati za moju domovinu i najljepši dres na svitu. Svi do jednoga smo budni sanjali tijekom onih nevjerojatnih dočeka. To su bili najljepši, najemotivniji trenuci moje karijere. U Rusiji je protiv Danske obranio 3-11 terca, odveo vatrene u četvrtfinale i upisao se u povijest kao tek drugi vratar koji je na mundijalu obranio 3 penala. Subašić reprezentaciju napušta nakon 44 nastupa. Debitirao je 2009. godine na mjestu prvog vratara, zamijenio je Stipu Pletikosu i čuvao mrežu na Euru u Francuskoj prije 2 godine, te na putu do povijesnog srebra u Rusiji. Zna kako je vrataru čekati svoj red u reprezentaciji. Možda sam mogao još jedan ciklus odigrati, ali to bi možda bilo previše. Ovako želim da moji dragi kolege koji čekaju svoju priliku ostvare svoje snove kao što sam ja ostvario igrajući za Hrvatsku. Koliko će im Daniel nedostajati, priznaje jedan od najmlađih u redovima vatrenih, vratar Dinama, također Zadranin Dominik Livaković. On je savršena osoba doslovno i jako će nedostajati zbog atmosfere u reprezentaciji. To će najviše nedostajati kod njega, to veselje. Kad ga vidiš odmah se smiješ. Ono, mogu reći o meni ko drugi otac. Jako puno sam naučio od njega i sa savjetima i ovako izvan reprezentacije. I on je jedan od najvećih uzora. Na društvenim mrežama lijepim riječima počastili su ga i drugi suigrači. Neopisivo mi je drago bilo igrati s čovjekom poput tebe koji je uvijek nasmijan, pozitivan i veseo, a u sve to odličan golman. Hvala ti što si mi čuvao leđa sve ove godine od mlade pa do ove stare reprezentacije. Hvala ti što si naše greške pretvarao u velike obrane. Veliki si vratar, ali još veća ljudina. Hvala ti na pozitivnoj energiji koju si prenosio. Njegov nasljednik je Lovre Kalinić. Ovako je govorio u nedavnom intervju za Novu TV. Ja sam spreman, ali kažem, Subašić je i dalje broj jedan i dok je god tako, ja znam svoje mjesto u reprezentaciji, ali naravno da sam uvijek spreman na izazov. Danielov prijatelj iz djetinjstva Danilo smatra da je Subašić zauzeo mjesto među zadarskim sportskim herojima. Tema je jako težak put i on je stvarno, kad smo ja i on razgovarali, kad smo bili mali, on je rekao da mu je san zaigrati za hrvatsku reprezentaciju i na kraju je to doživio i osvojio ovo što je osvojio i stvarno na vrhuncu karijere rekao da je dosta i da daje priliku svojim mlađim prijateljima, tako da i tu je veliki, veliki, veliki čovjek. Subašić će i dalje braniti za francuski Monako, no u priopćenju kaže kako se sva klubska natjecanja ne mogu ni blizu usporediti s igranjem za hrvatsku reprezentaciju.